Zastupnik Miro Bulj govorit će u ime Kluba MOST-a nezavisnih lista kao završnu riječ. Hvala lijepo potpredsjedniče, uvaženi ministre, kolegice i kolege. Evo da govorimo o uredbi koji se implementira Europskog parlamenta i vijeća od 2017. godine. I naravno kad govorimo o transparentnosti luka, o pravilima, zajedničkim pravilima financijske transparentnosti luka, naravno da se postavlja ono pitanje kako mi upravljamo tim našim prostorima, koliko je se ulagalo u taj prostor i ja sam ovdje otvorio pitanje luke Gaženica na ovoj točki dnevnog reda jer je to jedan veliki upitnik. Upitnik nad nečim gdje je država uložila 2 milijarde i 200 milijuna što je iznad dato turskim koncesionarima na 20 godina za 30 milijuna kuna što znači za 1,5 milijun kuna godišnje. Nekoliko kafića da iznajmite u Zadru veću bi vrijednost imali godišnju uvaženi ministre. Zbog toga sam zajedno sa županijskim vijećnicima Akcije mladih i MOST-a, gradskim vijećnicima tražio tematsku sjednicu jer ti ljudi su tražili godinama su tražili da im se odgovori zbog čega se netransparentno želi dati u koncesiju ova luka, strateška luka napravljena na pomorskome dobru u interesu RH gdje će dobit dobivati kao što je u telekomunikacijama najveća dobit ministre u rukama znači stranog teleoperatera, tako i u sektoru energetike, tako sada žele i pravo služnosti, ja sam dao zakon pribaciti na Hrvatske ceste i provući kroz Hrvatske ceste da lokalne samouprave imaju manje 500 županijske lokalne samouprave, županijske uprave za ceste da imaju manje do 500 milijuna kuna godišnje. Tako i u ovome slučaju. Zbog čega je jedna investicija, strateška luka, značajna za RH u koju je uloženo milijardu i 600 milijuna plus 600 milijuna u prometnu infrastrukturu, na najznačajnijem i najljepšem na središtu Jadrana, data turskoj stranoj tvrtki i dobit odlazi njima u džepove. Usporedite 2 milijarde i 200 milijuna sa 1,5 milijun kuna godišnje koji će oni davati ili za 20 godina će uprihodovati se 30 milijuna kuna. I to dopalo tursku tvrtku. Tko je tu podmazan? Pa mi nismo dobili odgovore na to. Ovo nije pitanje Mira Bulja, ovo je pitanje lokalnih i regionalnih političara i naroda Zadra i Zadarske županije i Dalmacije. I to pitanje je bilo aktualizirano i na tematskoj sjednici koju sam inicirao prije godinu dana. I nismo dobili odgovor. To je značajna tvrtka. Ta luka, ona mora producirati razvoj, ne samo Zadarske županije, ne samo Ravnih kotara, Šibenskog zaleđa i Like, nego Dalmatinske zagore. Jer ja volio da na tim kruzerima bude naša janjetina na stolu ponuđena. Vjerujte mi da će biti turska. Vjerujte mi da će biti sve tursko. Vjerujte mi da pogodite stranim investitorima, isto kao što se tiče energetike, pa danas očekuje poskupljenje 30% za gospodarstvo i poduzetništvo, a 8% za kućanstvo. Zašto? Zato što strani investitori izvlače dobiti i u energetici, u vjetroelektranama, u obnovljivim izvorima, tako će biti i ovdje. I ministre, mi od vas očekujemo odgovor da nam pojasnite zbog čega je stranom investitoru, turskoj tvrtki pogodovano, dosta je se uložilo u autoceste, dosta se puta vaše ministarstvo bojalo tunele i pribojalo, dosta ste vi izobećavali Dalmaciji na Splitskoj doli, u Splitu na Vladi brojne projekte, godinama ste ih obećavali, vi i vaši prethodnici, jedino što ste postavljali kamenje temeljce, davao sam vam ovdje amandmane, koji su realni bili za nastavak projektnih dokumentacija da se to počne graditi i spoj našeg zaleđa Dalmatinske zagore i Knina i Sinja i Drniša i Imotskog i Ravča-Drvenik. Ništa od toga nema. Vjerujte mi da će to samo sada biti da dođete dole pred izbore i da vi još poidete ono stada što je ostalo janjaca umjesto poticanja u predizbore i da pokupite dole glasove.
narod od vas očekuje rješavanje problema i razvoj i poljoprivrede, a ne pogodovanje i poljoprivrede i gospodarstva, a ne pogodovanje stranim kompanijama kao u mojem slučaju 2 milijarde i 200 milijuna dali ste u koncesiju Turcima za 1,5 milijun.